Evo vi ćemo gospođo će televizije prenijeti, tako hvala vam. Hvala vam. Gdje sam mi? Moš ti između, a? Moš između ovdje, maš mislila da je to bude. Samo da se mi pospojimo. Pa samo vi, ja sam navikao. Razmijem za ovom izvoli i obrcaš. Evo, dobar dan svima, sve vas srdečno pozdravljam, hvala vam što ste po ovom vremenu došli na ovu konferenciju za medije. Dakle, vidite kakvi su vremenski uvjeti. Nitko nikada u povijesti Hrvatske nije skupljao potpise po ovakvom vremenu, po ovakvim vremenskim uvjetima, ali to samo pokazuje kolika je želja, koliki je entuzijazam naših volontera diljem Hrvatske, od Slavonije do juga, da zapravo pokažemo što mislimo o upravljanju ovom krizom, što mislimo o kompromitiranom stožeru, što mislimo o onima koji su proslavljali svoje izborne pobjede i tada virusa nije bilo, koji su peštali na Pelješkom mostu, tada virusa nije bilo, a kada je trebalo terorizirati građane, tada imamo plašenja sa svih strana. Dakle, vrijeme je da se vrati razum upravljanje ovom krizom, vrijeme je da zaštitimo i znanost od ovog kompromitiranog stožera, vrijeme je da pošaljemo poruku da COVID potvrde, i to su sada i znanstveno utemeljene činjenice, ne pomažu sprječavanju širenja zaraze. Mi imamo situaciju da, ne znam, za ulazak u knjižnicu, gdje nažalost u Hrvatskoj ide jako malo ljudi, je potrebna COVID potvrda, ne znam, u kockarnicama ili u shopping centrima, u kafićima, dakle, bez problema možete biti, tu je broj ljudi jako velik, tako da je sasvim jasno da ove mjere ne služe sprječavanju širenja virusa, nego su uvedene kako bi se ljude indirektno prisililo na cijepljenje. Cijepljenje mora biti osoban odabir, ljudi sami trebaju procijeniti rizike, dakle, same bolesti po njihovo zdravlje ili mogućih nuspojava od samog cijepljenja, tako da nitko od nas, niti ovo referendum protiv cijepljenja, ovo je referendum protiv COVID potvrda i protiv ovog kompromitiranog stožera. A cijepiti se može svatko ko želi i ovo je zadnja prilika za prebrojavanje. Dakle, svi oni koji su protiv ovakvog načina upravljanja krizom, protiv ovog kompromitiranog stožera i protiv COVID potvrda imaju sada priliku dati svoj glas, ustati, podignuti glas i potpisati, izaći na štandove diljem Hrvatske, jer sigurno će ovo utjecati na to kakve ćemo mjere u perspektivi imati. Već se najavljuju, evo, u proceduri je zakon, o njemu se već raspravljalo u Saboru, u srijedu se o njemu glasa, gdje se COVID potvrde, piše tako taj članak zakona, uvode u određene prostore, što omogućuje da stožer COVID potvrde uvede svugdje, dakle za ulazak u samoposluge, za ulazak u kafiće, za ulazak u restorane, za ulazak u teretane, za ulazak u sve zatvorene prostore. Osim toga, najavljuje se mogućnost, to dolazi iz Europske komisije, obveznog cijepljenja. I znamo koliko su, nažalost, naši političari poslušni svemu što dolazi iz Brisela. I ja sam se našalio jednom prilikom u Saboru, sad kad je Europska komisija dala ove preporuke koje su povučene, da se ne smije spominjati ni Božić, ja sam se našalio da bi Plenković i Božić zabranio kada bi u to došlo kao nalog iz Europske komisije, ali hrvatski narod to naravno neće nikada progutati, kao što neće prihvatiti niti obvezno cijepljenje. Evo, još jednom pozivam sve, nagradite ove hrabre ljude, pridružite nam se i sami, dajte nam ruke, svaki volonter nam je bitan, svaki potpis je bitan da pošaljemo poruku stožeru i vladi. Zato tako ne smijemo dopustiti da ostanemo bez nekih temeljnih ljudskih prava i sloboda. Mora drže glad, oni drže sve. Sve živo, evo, da imate. Dobro je, znaš šta? Ovo je osobno.